možeš zatvoriti i svoje oči. I zamislite tako zatvorenih očiju da trebate nešto obaviti. Obući se, obuti, urediti za neki izlazak, uzeti hranu, pospremiti dom ili učiti, čitati, staviti knjige u torbu. I sve to u mraku koji ne prolazi. Tko srcem gleda, bolje nego očima vidi, jer stanuje svjetlost u biću njegovu. Čovječe, pazi da ne ideš malen ispod zvijezda. Pusti da cijelog tebe prođe blaga svjetlost zvijezda. Da ni za čim ne žališ kad se budeš zadnjim pogledima rastajao od zvijezda. Na svom koncu, mjesto u prah, prijeđi sav u zvijezde. Treći je prosinca, Međunarodni dan osoba s invaliditetom. Ovaj Međunarodni dan podsjetnik je na činjenicu da među nama i s nama žive osobe s posebnim poteškoćama i potrebama. Svatko od nas, svaki pojedinac, institucija ili organizacija trebala bi uvažavati potrebe ovih osoba i pomagati ih u ostvarenju njihovih potreba, ali ne samo danas, ne samo jedan dan u godini, nego stalno i pravno. Ako osobama s tjelesnim poteškoćama i posebnim potrebama darujete pola srca, učinili ste puno. A ako im darujete cijelo srce, učinili ste čudo. Hvala ti, hvala što si nam ovdje došla i što si već
večeras s nama. Bit će još i parova za manekene, za ministre i za sve ostale. Jedan veliki pljesak za sve naše modele koje smo vidjeli, koji će reći da će parati. Nikolina prvi nasi. Prvi nasi. Bo, tako. Nikolina, tko je birao zelenom suknjom modernu na očale sa žutim okvirom? Moja sestra. Kako se sestra zove? Lucija. A što ti, Nikolina, voliš u životu? Hvala i predati. Grafiku, bravo, vidiš da ima neke umjetnosti. Nikolina, hvala ti. Evo, tako to izgleda ljubiški, lijepo i prelijepo. Naročito molimo stručni ocjenjivački sud da dobro pogleda sve ove modele jer će trebati birati, tako Ana Marija? Tako je i to ubrzo slijedi. Sada želimo vidjeti još jednog modela iz Gruškog, on se zove Goran Bulić. Goran, dobro večer. Večer, dobro. Taj spozanih izgleda znam da si pite kako zagovaraju svojom frizurom najprije, onda i pošulju ovom i plaću. Je, dobro, točan stil. Jesam, dobro sam. Sviđa mi se kako izgleda. Super, kaže super i ti je reka super. Tako je, kad djevojka kaže da je nešto super, onda je to stvarno super. Da. Večeras ti postavljamo i doživljat ćeš plesati, pjevati, zabavljati se do kasnog noću. Ja ću pjevati Gori i Gora. Gori i Borovina? Da. Mesta mala, kako? Debo vlada. Hvala Gora, kasnije ću ti. O, Krešo, iz Gruda. Ja sam ti iz Posuša. A iz Posuša? Izvalo je se ovim jedan iz Posuša, ali nije mu palo. Jel su vaše Posuške cure lijepe? Jes. Ali nisu lijepe što su rako bježe? Jesu i sa crkom. Posuške sa Posuške. Lijepi su im za Posuše i sa Širokove. Ajde, dobro, došli. Krešo, hvala. Lijepi ste vaši. Josipa Bakula. Posuše, je tako? Lijepo Josipa Bakula. Lijepo izgledaš, ko ti je kupio? Udruga je svoje. Hvala još. A onda mi se to što je svoje. Odavno se. Čanca. Sa obilaznice. Mi smo nedavno ovdje širokom često koristili za obilaznicu zbog ovih radova, znaš. Hvala ti, Josipa. Hvala ti. Hvala Josipa. A sada Ružica Landeka. Da vidimo, sljedeći nije ovdje Ružica Landeka, ali jeste Dragica Marić. Draga, Dragice, dobrodošla. Jako lijepo izgledaš. Imaš lijepo navezenu bluzu, tuniku. Tko je to radio? Tko je to pripravio tako lijepo nabavio? Mara i Janka. Ko su Mara i Janka? Janka Vojčević. Mara, Petra Lastić. A što ti radiš? Čime se baviš i što želiš u životu raditi? Volam plesati. Bravo, voljela bih plesati. Pa plesat ćemo samo dok prođe vam modna revija, bit će glasba i plesat. Što sad je? Možda. Hvala ti. Hvala. Zdravi ti, Mara. Hvala. Ante Gavraj. Ante, isto mi spostiša. Šta ima o postišu? Ne, ne, ne. Kako nije? Voli Ante plesu? Ma voli pijat, ima mogu da znam pijat. Jer kaže se da nam i tako vidimo. I tako ti mi je ovako nam pijat. Jel lijepo, gdje sam mi to? Možemo ja i ti onda sam. Moje. Zajedno. Moje. Hvala. A Silvija Jugić je nam ovdje. Silvija. Evo nam Silvije. Dobrodošla Silvija. Ima prelijep nakon. Kako si?
obično kad smo u ovako lijepom društvu. Silvija, ko je pomogao u opremanju od naučnica, nakita, crno-bijele kombinacije? Gdje ti živiš? Posuši. Bravo. I što ti voliš u životu raditi? Što radiš? Radim. Bravo. A večeras hoćemo plesati i pijemati kad završimo od Narevija. Hoćemo. I biste tu još iznenađenja. Sada ti zahvaljujem. Bravo, Pero. Tvoja šetnja, Pero. Ti si pravi model. Hajmo još malo prošetati. Kako se sviđa ova večera? Ovo. Što ti želiš u životu raditi? Čime se bavi? Ministar. Ovo je želje da Pero želi biti ministar. Dodat ćemo samo naglasak odakle je Pero i sve što ja. Poslušaj! Hvala, Pero! Mirna Bog, kako je? Jedan pljesak molimo za mir. A Mirna, za one koji ne vide, ima lijepu, bijelu, zlatom protkanu vestu i sa zvijezdama. Treba razumjeti ovaj jezik. Zato smo večeras ovdje, dragi naši. Ovo su naši sugrađani, naša djeca. Možda sutra moje ili tvoje dijete, Ana Marija. I mi trebamo imati poseban osjećaj za njih. Trebamo razumjeti ovaj jezik. Zato jedan veliki pljesak za sve naše modele. Eno me, dobro sam. Moja sestra je zgodila. Bravo, i baš lijepo izgledaš sa svojih šetnika. Jesam. Točno. Ma neki. Može, potisujem. Ova moja Marija je prvi pogodak, definitivno. Tomislav Lovrić, njega pozivamo sada. Je li Tomislav tu? Pa šta je Tomislav? Kada si mi nešto ljub, umoran, šta? Nisam umoran. Nisi mi ljub? Nisam. Tako treba, ne isplati se biti ljubci. Dobro se znači. Ne spava mi se. Nije. Reci mi, čime bi se ti ovako htio baviti? Ja htio popaviti pevanje. Pevanje? Znaš ti pevanje? Zna se. Aj mi nešto otpivaj, molim. Otpivaj. Diva, diva da počela, ja uvijek na njegu sad. Neće, voda neće voda, samo neće sad. Da se znači, da se na koncu znači, da će od koncu ne uživu, pa ne mogu to propustiti. Ne, to. Tako, uživaj večeras, hvala. Bravo za Tomislava Lovrića i za Anu Mariju Prskalo. Odličan duet, možda ćemo i čuti tijekom večer još. A sada? Ivan Bilać. Pojiša. Ivan, promatram te cijelo vrijeme i vidim kako si je srti. Ti si htio prvi izići, jel? Jesam. A zašto? Htio izići prvi kada si ljubi. Možda zato što imaš prekrasan šešir, ovaj predivni prsu, šal, mašnicu, cijelu opremu imaš. Pogledajte ga malo, okreni se lijepo da vidimo. Vi ste da tako ponosno i sretno. Isti sretan? Jesaj. A što te nekako najviše?
najviše čini sretnim? Što najviše voliš raditi? U čemu najviše uživaš? Jesam. A ti si načelo uvijek sretan. A i ti voliš pjevat. Hoćemo jednu Thompsona, Mate, Vijeć. Ne, Mate, ne bi ti pjevao. A nema, nema. A hajde odpjeva. A ti ne. Nema te, no se to na te, ni te, ni te, ni te, pjevača, a što bi nam mogla u životu raditi Ana Šarić? Ana, Bog, dobrodošla. Kako si sam? Voliš li ti pjevati, želiš biti manekinka ili što si ti već? Ona ti pjevačica. Mabra, djevojčica, cijeli život manina djevojčica. Pjevačica? Što bi pjevala? Ili sada možda ješ popjeti? Da te Ana Marija nagovara, možda bi, možete. Dobro. Jer imaš lijepu opravu, lijepo se uredila obuka. Hvala. Bogu, hvala za ovu divnu večer, za ove divne ljude. Ana, hvala ti. Goran Bulić je mister fotogeničnosti. Goran Bulić, mister fotogeničnosti. Jel Goran? Predsjednica žirija Lucija Mikulić čeka koju sljedeća nagrada, za koju osobu? Za osobu simpatičnosti. Osoba simpatičnosti je gospođa Nikoluta Vinka Mikulić. Vinka Mikulić, osoba simpatičnosti. To dodjeljuje naša ministrica, koja će nam se i obratiti. Osoba ljepotke Matija Kazić. Ovu nagradu dodjeljuje gospodin Wilson Crnac, ravnatelj Zavoda županijskog i zdravstvenog osiguranja. Evo na Martini, lijepe majice. Bravo, pa to smo znali. Osoba elegancije Krešo Miličević. Krešo Miličević. Bravo Krešo, dobrodošao. Krešo će dodijeliti prigodni dar gospođa Zora Mikulić. Ona je predsjednica udruge osoba s invaliditetom županije Zapadno-Hercegovačke. Izvolite. Lijepa tvoja, brda i doline.
vinograde, kad izberu noći kućanke mlade. Volim ljubuški, kad je pun mehara. U preslino, na sve do Mostara. Volim ljubuški, kad je pun mehara. Tu se pira, ganda i pečarac. Volim čapninu, osuše i gude. Skoro sramno, sve poštene ljude. Volim čapninu, osuše i gude. Skoro sramno, sve poštene ljude.